Dobio sam pitanje kako prestati biti policajac svojem djetetu dok uči. Tu imamo dva slučaja. Slučaj broj 1, dijete ima super način učenja, super metode, može sve naučiti bez problema, ali jednostavno to ne radi. I taj slučaj je zapravo nešto što ti trebaš riješiti, nešto što ti ja ne mogu pomoći, jer se to zove odgoj. Jel tako? Trebaš odgojiti dijete da sluša što mu kažeš i da radi ono što treba. Drugi slučaj i puno češći je kad dijete nema super metode učenja, nema neki svoj način uz koji može samo sjest sat, dva i naučiti ono što treba. Tu je rješenje jedna stara kineska poslovica, koju ti neću reći na kineski nego na hrvatski, a to je najbolje vrijeme za posaditi drvo je bilo prije 20 godina. Onda bi sad imali već hlad od toga, jel tako? A znaš koje je drugo najbolje vrijeme? Danas. Tako da, nema veze koji je razred, koji je mjesec u godini, što prije se krene, to će se prije riješiti. Me zanima me, hoćeš iskoristiti moje besplatne savjete sa profila, hoćeš li upisati dijete kod mene na radionicu, ili ćeš iskoristiti neke 10 savjete s interneta, ali daj s nečim krenite, jer bez toga pomaka neće biti.